أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovana braćo i sestre, nalazimo se u odabranom vremenu u Mubarek mjesecu Ramazanu. To vrijeme je ispunjeno bereketom i naš odnos prema životu u mnogome je drugačiji. U Ramazanu vjernik više vremena ima za sebe, provodi ga razmišljajući i analizirajući svoje postupke i cjelokupno stanje u kojem se nalazi. Uzvišeni stvoritelj nas duži da brinemo o sebi. On daje smrt i život da bi iskušao ko će od nas bolje postupati. Nekada se čini da ne razumijevamo dovoljno ajete, znakove i poruke nama upućene. Čini se da nismo baš dokučili filozofiju života. Živimo u vremenu konzumerizma. Kada sve gledamo kroz prizmu potrošnje, odnosno da se sve što nam je potrebno danas može kupiti i da je sreća u posjedovanju što više materijalnih dobara. U tom, rekao bih, lažnom komforu, velikom broju ljudi prođe cijeli dunjalučki život. Stoga, volio bih da ovim danima razmislimo o sljedećem. Svakodnevno smo u prilici svjedočiti koliko su ljudi zauzeti, kako puno vremena provodi na poslu, mnogo je priprema, puno truda, rada i odricanja. Nekada se možda zapitamo zašto je to tako, zašto se čovjek toliko trudi, zašto trči da što više radi i zaradi. Jedan od odgovora mogao bi biti da svaki čovjek želi imati dobru plaću, lijepu kuću, sigurno auto, normalnu egzistenciju, želimo da može školovati svoju djecu, priuštiti im sve što je potrebno, da može otići na odmor, putovati svijetom i još mnogo toga. Dakle, on već ima svoj cilj, ima dunjalučki cilj. Da bi ga ostvario potrebno je mnogo rada, truda i napora, pa stoga nije mu teško ni kada mora rano ustati, ni kada radi prekovremeno, ni kada radi drugu ili treću smjenu. Sve je podređeno ostvarenju zacrtanog cilja. Dakle, to je želja svakog čovjeka. I u tome nema ništa sporno, nije ništa pogrešno. Naprotiv, Allah dželešanuhu nas poziva da radimo i da se trudimo. Međutim, kada govorimo o vjerniku, on mora imati nešto drugačiji pristup. Pored ovog pomenutog dunjalučkog cilja, vjernik sebi postavlja i onaj drugi, važniji cilj. To je ahiretski cilj. Zašto je on važniji? Pa zato što je život na budućem svijetu vječan. Mi se pripremamo za vječnost. Stvoreni smo za vječnost, a ne za prolaznost. Allah nas nije stvorio samo za ovaj svijet i hvala Bogu da je tako. Da čovjek živi samo ovaj život, pored svih nedaća i iskušenja, ne bi imao kad da se raduje. Ovakav život, u kojem su neki zdravi, a drugi bolesni. Jedni bogati, a drugi siromašni, bez budućeg, vječnog i pravednog života, ne bi imao smisla. Primjetno je da ljudi mnogo više brinu od čega žive, a vrlo malo zbog čega živi. Nedostaje nam, dakle, te uravnoteženosti, tog životnog balansa. Ta uravnoteženost je zapravo koncept života koji čovjeku Islam nudi. Šta podrazumijeva taj islamski koncept života? Da li je to asketizam, bježanje od dunjaluka i dunjalučkih ljepota? Naravno da nije tako. Islam je vjera umjerenosti, srednjeg puta. U islamu nema fanatizma i pretjerivanja bilo koje vrste. Zato se kaže vjera je mjera. Islam traži uravnoteženost, odnosno da tražimo ovaj svijet u skladu sa njegovom vrijednošću, onoliko koliko nam je potreba, a opet budući svijet u skladu sa njegovom vrijednošću. U tom kontekstu su i kuranske riječi. I nastoj da time što ti je Allah dao stekneš onaj svijet, a ne zaboravi ni svoj udio na ovome svijetu. O vjernici, ne uskraćujte sebe lijepe stvari koje vam je Allah dozvolio. Samo ne prelazite mjeru, jer Allah ne voli one koji pretjeruju. Jedne prilike, kada je plemeniti poslanik alejhi selam čuo vijest o trojici da su se zarekli da će jedan od njih klanjati po cijelu noć, a da neće spavati, dok će drugi postiti svaki dan, a opet treći da se neće ženiti. On ih je ukorio i kazao, tako mi Allaha, ja se od svih vas najviše bojim Allaha, ali postim i mrsim, klanjam i spavam i ženim se. A onaj ko odstupa od mog sunneta, nije od mene. Dakle, Islam dozvoljava i šta više, podstiče, opravdava da čovjek ima dunjalučki cilj, ali s druge strane traži da isti taj čovjek ne zapostavi ahiretski cilj, koji nažalost vrlo često zaboravimo. Vi više volite život na ovome svijetu, a onaj svijet je bolji i vječan je, riječi su uzvišenog Allaha. Draga braćo, kao što znamo i očekujemo plaću i sve pomenute benefite za posao koji radimo, isto tako razmišljajmo o našoj nagradi na budućem, vječnom svijetu.
Pokušajmo samo zamisliti džennet, prostran kao nebesa i zemlja. Sve njegove ljepote, ukrase, rijeke, sve ono što smo željeli, a nismo imali na dunjaluku, sve će nam biti nadohvat ruke. Nema starosti, bolesti, nesreće, iskušenja, već uživanje i samouživanje. A potom zamislimo društvo u džennetu, naš dragi i voljeni poslanik alejhiselam. On nas čeka, raduje se svojim iskrenim sljedbenicima. Čak je i svojim ashabima govorio da jedva čeka susret sa nama. Da, dobro ste čuli, on nas čeka. Da sjednemo sa njim i da besjedimo. Da slušamo njegove riječi. Ah, kako će to samo društvo biti. Kolika će to biti sreća. To je moguće. Do nas je. Poslanik alejhiselam nije nešto što je prošlo, što je iza nas. Već naprotiv, on je pred nama. Čeka nas. Zato pohrlimo prema njemu. A onda opet zamislimo u društvu još i naše roditelje, bračne drugove, svoju djecu, braću i sestre, prijatelje, one koje najviše volimo i sa kojima smo voljeli vrijeme da provodimo na ovome svijetu. Sve je to moguće, izvjesno je, samo ako mi to budemo željeli. Stoga vrijedi se potruditi, jer je to mnogo vrijednije od onoga prolaznoga za čim trčimo na ovome svijetu. Pogledajte samo kakva je nagrada na najnižnjem stepenu u džennetu. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed alejhiselam rekao: Musa alejhiselam je upitao Allaha dželešanuhu, gospodaru, ko će imati najniži stepen u džennetu. Allah mu je objavio: to je čovjek koji će doći pred džennet nakon što sve dženetlije uđu u njega, pa će mu biti rečeno: uđi u džennet. On će odgovoriti: gospodaru, kako da uđem kad su svi ljudi ušli i zauzeli ono što im pripada? Allah će mu onda reći: jesi li zadovoljan da imaš u džennetu onoliko koliko je imao jedan od dunjalučkih kraljeva, jedan od najbogatijih ljudi? Odgovorit će: jesam, gospodaru. Onda će mu Allah ponovo reći: tebi pripada 4 puta toliko. Čovjek će reći: zadovoljan sam, gospodaru. Allah će mu opet reći: tebi pripada 10 puta toliko. Ti ćeš u džennetu imati sve što tvoje oko vidi i duša poželi. On će odgovoriti: zadovoljan sam, gospodaru. Nakon toga Musa alejhiselam je upitao: a ko će onda imati najveći stepen u džennetu? Allah dželešanuhu mu je objavio: to su oni kojima sam ja svojom rukom nagradu pripremio. A pripremio sam im ono što oko nije vidjelo, niti uho čulo i što čovjeku ne može ni naum pasti. Draga braćo, ako želimo dunjaluk i ahiret, onda kao što brinemo o dunjalučkom, povedimo računa i o ahiretskom cilju. Ta dva cilja je moguće uskladiti. Na nama je da to učinimo. Vjerujte da će nam se to u konačnici isplatiti. Sve što radimo, neka bude u Allahovo ime i zarad njegovog zadovoljstva. Kada ujutro ustanemo i krenemo za nafakom, nemojmo zaboraviti onoga koji nafaku daje. Svi ibadeti, namaz, post i ostali imaju za cilj da poprave i odgoje čovjeka. Na ispravan način svačeni ibadeti doprinose kvaliteti ljudskog života. Oni će kod čovjeka izgraditi osobine čestitosti, iskrenosti i pravednosti. Pa kada krene da ostvaruje svoj dunjalučki cilj, radit će to na dozvoljen način i imati nagradu za to. Nikoga na tom putu neće oštetiti i svakome će dati njegovo pravo. Stoga, draga moja braćo i poštovane sestre, Ramazan je najbolja prilika da se pored dunjalučkog konačno počnemo odlučnije boriti i za ahiretski cilj. Allaha uzvišenog molim da nam na tom putu pruži svoju neizmjernu pomoć i podršku.